Ovaj prijenos omogućio je VWIN, broj 1 online. Sretni smo da smo sezonu uspješno priveli kraju i to potvrdili pobjedom i da je debitiralo nekoliko naših igrača i mladih igrača i u prvih 11. Isto tako i Tuzla je danas nastupila sa puno mladih igrača iz svog pogona, tako da je to bila jedna prezentacija mladih igrača u zadnjem kolu, što je zasigurno lijepo za jedan i za drugi tim. Čestitke mojim igračima na dosljednosti i što su utakmicu profesionalno odradili i idemo na zasluženi odmor nakon uspješne sezone. Hvala. Ovaj prijenos omogućio je VWIN, broj 1 online.